Na Kvarner nisu stigli zbog mora i sunca, već zbog strasti prema brzini i adrenalinu. Skupina talijanskih motociklista 3 dana provest će na automotodromu na Grobniku. Ah, it's a very beautiful place. It's a very beautiful track. It's one of the, I think, faster track in the between Italy and Croatia. Motociklisti iz Treviza stigli su u pratnji mehaničara. I have a lot. I have enough work because I work with the people in this box and sometimes with the people that the other box need some help and change the tire. Osim Talijana, na grobničkoj pisti ovoga ljeta uživaju i ljubitelji automotosporta iz Slovenije, Njemačke i Austrije. Među njima nisu rijetki ni domaći. Zoran je redoviti posjetitelj grobnika još od 90-ih. Ovoga puta je došao sa sinom s kojim će odvoziti utrku izdrživosti. Evo sad se pripremamo, spremni smo, gume smo promijenili, naš mehaničar Marko Erceg sve je pripremio i u 3 sata startamo do 5, 2 sata, 3 vozača smo ja, moj sin i Marko. Staza duga oko 4 km i široka 12 do 15 metara izgrađena je prema međunarodnim standardima i pruža izazove vozačima različitih sposobnosti. Pretežno vikendima su grupe koje dovode i do 200 sudionika, u tjednu malo manje, ali evo, svaki dan je puni pogon, provode svoje slobodno vrijeme trenirajući i uživajući u svom hobiju. Tijekom cijele godine automotodrom na Grobniku domaćin je raznovrsnih natjecanja od lokalnih do međunarodnih prvenstava koji privlače gledatelje i sudionike iz cijelog svijeta. Pretežno prodajemo stazu u zakup klubovima ili agencijama koje organiziraju privatne treninge ili organiziramo nacionalne manifestacije. Automotodrom Grobnik otvoren je 1978. godine i do danas je opstao i ostao kao mjesto gdje se spajaju brzina, strast i sportski duh. To su posebni gušti ljudi, prijatelji, tu smo svi kao jedna velika familija, svi se družimo, nema nikakvih tenzija. Sportski duh u tebi mora biti, adrenalin veliki, uživaš, to je to.